Bog, ja sam Ana iz Ritma stvaranja i danas ću pričati o sadašnjem trenutku i o tome što je potrebno da bi se nešto izmanifestiralo u našoj realnosti. Ok, prije nego nastavim s tim, podsjećam vas, družen trening je 1 na 1 i bit ćete zaista zadovoljni s njima. Imam radionicu 14.5. u Beogradu, ko može, želi, nek nam se pridruži. Ok, ajmo vidjeti što je Neville rekao o sadašnjem trenutku. Kaže Neville ovako: sadašnji trenutak je najvažniji jer se samo u njemu naše pretpostavke mogu kontrolirati. Što to znači? To znači da samo u sadašnjem trenutku, ako pazim na njih, ja mogu primijetiti pretpostavku koju imam i promijeniti ju o bilo čemu i bilo kome. Znači, bilo da je to nešto što se dešavalo u prošlosti, bilo nešto što ja pretpostavljam da će se dešavati u budućnosti. Gdje ja to mogu promijeniti? U sadašnjem trenutku. Uvijek je sadašnji trenutak. Dobro? Znači, sadašnji trenutak je taj gdje ja imam vlast nad svojim mislima. Ok? Budućnost mora postati sadašnjost u vašemu umu, ako ćete mudro djelovati prema zakonu pretpostavke. Znači, budućnost mora postati sadašnjost u vašemu umu. Znači, bilo što želite. Novac. Što mi daje novac? Novac mi daje sigurnost i zadovoljstvo trošenja. Recimo, budućnost mora postati sadašnjost u mojem umu. Znači, osjećaj slobode i lakoća trošenja mora postati sadašnjost. Znači, ne mogu ja željeti novac, kreirati, a živjeti u sadašnjem trenutku u strahu da i onaj novac koji sad imam ne želim trošiti jer Boga neću imati. Ne. Ne možete iz straha kreirati više. Znači, ako imate pretpostavku da ovaj novac koji sad posjedujete vam je potreban za nešto, to je pretpostavka i vi ga ne želite trošiti jer vas je strah. Vi u sadašnjem trenutku pretpostavljate da će se nešto dogoditi i da ćete vi taj novac morati potrošiti na to. Ne. Ja sad sebi zapitam, zašto želim imati novaca? Zato da ga mogu potrošiti na to i to. I onda idem u taj feeling zadovoljstva, jer sam ga potrošila na ono što želim. To je budućnost koja je postala sadašnjost u mojem umu. To je ta zadovoljština. Zadovoljština potrošenog novca. To je sadašnjost koja će se u jednom trenutku manifestirati u budućnosti, a ta budućnost će opet biti sadašnjost. Mislim da vam je jasno. Ajmo dalje. Budućnost postaje sadašnjost kad zamislite da već jeste ono što ćete biti nakon što se vaša pretpostavka ispuni. Znači, ako ja pretpostavim da ću ja za godinu dana biti bogataš, tko ja trebam postati sad? Ja sad trebam postati bogataš u svojem umu. Ja sad trebam živjeti bogatstvo, da bi bogatstvo došlo. I kada malo bolje pogledate, kada se bojite trošiti novac, kada brinete kako ćete platiti recimo račune, vi ste u sadašnjem trenutku zabrinuti. Zato jer razmišljate kako ću nešto platiti. Ko bi bili da sad razmišljate kako ću nešto platiti. Jel vidite, ista rečenica. Kako ću to platiti? U sadašnjem trenutku sam zabrinuta. Ajme, kako ću to platiti? Sad sam u guštu, sad sam u zadovoljštini jer imam. Jel vidite, nije sve u ponavljanju. Potrebna je emocija. Pitanje je otkud ide ono što izgovaramo iz pretpostavke. Znači, budućnost postaje sadašnjost kad zamislite da već jeste ono što ćete biti nakon što se vaša pretpostavka ispuni.
Budite mirni, najmanje djelovanje, i znajte da jeste ono što želite biti. I znajte da jeste ono što želite biti.